Već mjesecima upozoravam kako dio zemalja utemeljiteljica Europske unije, ali i Europska komisija, pripremaju mogući scenarij Europe u više brzina. Ne razumijem zašto se u Hrvatskoj to ne vidi i ne razumijem zašto Hrvatska nema odgovor i na takvu politiku i na takvu mogućnost raspleta događaja. Naime, nakon jučerašnje izjave francuskog predsjednika Macrona i nakon sigurne pobjede proeuropskih snaga u Njemačkoj, da li konzervativaca, da li socijaldemokrata, potpuno svejedno, uvjeren sam, kao što već mjesecima tvrdim, da će se Europa odvijati i razvijati u više brzina. Nitko neće čekati nedemokratske režime u Poljskoj ili Mađarskoj da shvate što znači Europska unija. Naše vezivanje u projekat ili program Proces Tri mora je poguban. Mi kao Hrvatska se moramo do kraja povezati s onim zemljama koje su utemeljile Europsku uniju. To je naše prirodno okruženje. Njemačka, Italija, Francuska, Austrija, to su zemlje s kojima mi moramo biti krajnje povezani. Hrvatska mora biti odrešita u tome da uđe u eurozonu, da uđe u šengenski prostor, a ne na način na koji danas vidimo, jednostavno ne znamo što je naša vanjska politika.